Poput političara u Banja Luci koji smo malo prije vidjeli, poljoprivrednici su se žestoko naljutili. Zbog neisplaćivanja podsticaja za ovu godinu, objavljivanja javnog poziva za proizvodnju, za što je izdvojeno 16 milijuna maraka, te mizerne otkupne cijene poljoprivrednih proizvoda, koju je ove godine manipulatorski nametnuo najveći trgovinski lanac u Bosni i Hercegovini, Konzum. 3. rujna u našoj zemlji doći će do masovnih prosvjeda poljoprivrednika. Za cjelokupno stanje u privredi, pa i za otkup, ali i izvoz, proizvođači krive i resornog ministra Lijanovića. Ove slike mogli bismo gledati ponovo početkom septembra, osim ukoliko BiH vlasti ne učine nešto po pitanju isplate podsticaja za ovu godinu, da ne promijene nedavno objavljeni javni poziv proizvođačima za pomoć u proizvodnji. Ovi prosvjedi koji će biti organizirani vjerovatno i sa kolegama iz Republike Srpske dogovorna na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, probat ćemo to izorganizirati da zajednički, vezano za zaštitu domaće proizvodnje i plavi dila, zajednički odradimo, a mi u federaciji imamo i svoje još problema masu preko toga. Ovdje samo ne znate ime čovjeka. Sve imate, boje očiju, visinu, težinu, sve ima. Znači, usmjereno ka određenim osobama, stranačkim, nekim drugim i tako dalje. Nas, poljoprivrednih proizvođača, nema nigdje. No postoji i drugi razlozi za proteste. Mizerna otkupna cijena proizvoda velikih trgovačkih lanaca predvođenih Konzumom, monopol cijenama koje Konzum pod maskom Agrofrutis se uspostavlja, rezultira siromaštvom privrednika. Agrofrutis je, recimo ovdje u Hercegovini, ja mislim gore i kod Banja Luke, jedan od najvećih otkupljivača voća i povrća. Ali se slažem isto tako da nije sam on kriv. I dok BiH vlasti pod krinkom akcije kupujemo i koristimo domaće, prešućuju malverzacije najvećeg otkupljivača poljoprivrednih proizvoda Agrofructusa, firme u koncernu Agrokor, u čijem vlasništvo je i Konzum, dozvoljavajući isto vrijeme da se na njihovim policama nalaze proizvodi uvezeni iz Egipta, Makedonije i Albanije, domaćim proizvođačima preostaje samo da spas traže negdje drugo, a građanima da izbjegavaju ovakve prodavnice.